Ja ne znam da se čujemo, ali mislim da je vrijeme da predstavim genijalce koji su evo već 5-6 subota s nama, a to je bend koji se zove Rusvaj. To su dečki koji imaju prosječnu starost od 17 godina i evo, doživjeli su to da su vrsni umjetnici. Velika mi je čast da predstavim Rusvaj. Hvala. Reći ti kako se zoveš i upoznaj gledatelji sa svojim pijatima. Evo ovako, krenut ću redom. S moje desne strane gitaru svira Vlado, iza mene Tin bubnjevi, Marko ritam gitara, Mario bas i moja malenko Stihomir. I pored mene Željko. Dok mi to radimo, da li ima neko od fizikalaca koji može ovaj stol preseliti tu, jer nakon toga bi ja htio pričati sa Slađom. Ali dok se to ne desi, ja bih htio pričati samo sa jednim od članova Rusvaja, koji je fantastičan na gitari, ali koji nikad nije još karo u životu. To je, kad se zoveš? Mario. Koliko godina imaš, Mario? 19. I nisi ubo? Ubo sam, malo. Kad si ubo? Prije 19 godina. Prije 19 godina. Dobro, nije to spjesno. To je za plaka, stvarno. 19 godina nije ubo. Tu je naš bubnjar. Ne, tako sam. A i ti mi ne zgodaš, ko da si jebo. Ne, ne, u čemu? Zašto je smiješno? Vi to svi znate. Dobro. Ti se kao praviš važan, ti se kao najiskusniji, ti pjevaš. Ja. Nisam ni ja. Jebote bend koji slavu radi na nebačni. Dobro, da li vi možete nas, sad mene uvjeriti, kao da vi... Znate ga je taranje, neku osjećajnu pjesmu da bude Miroslava Rusa koji nikad nije karala u životu. Pa da odiširimo gledateljstvo, molim. Može. Može.